Co je spremnost za start? I krenula je utrka, 800 metara seniorke, posljednja utrka ove sezone za seniorke na 800 metara. Vidjet ćemo ko je sačuvao za kraj sezone najviše energije i kako će se pozicionirati natjecateljice na početku. Marodi trenutačno, Marodi u vodstvu. Iza nje Ivona Zemunik, Kristina Dudek, Olja Galić, trenutačno dakle to pozicioniranje, Olja Galić i druga sestra Marodi, dakle dosta jak tempo je nametnula Marodi, vidjet ćemo ovdje kako će to izgledati u drugom krugu, ali Zemunik i Dudek to bez problema prate. Podržimo natjecateljice jednim velikim pljeskom, dakle Marodi, Zemunik, Dudek, Galić, Marodi, ulazak u drugi krug. I dalje Marodi u vodstvu. Zemunik to prati, Zemunik malo pojačava ritam kao i Dudek, kao i Galić. Posljednjih 300 metara. I dalje Marodi, Zemunik, Dudek, Galić, Marodi. Jedna homogena grupa, vidjet ćemo sada posljednjih 250 metara. Zemunik prelazi naprijed, Dudek to prati. Posljednjih 200 metara. I Olja Galić tu sjajno pozicionirana. Krasna utrka, vidjet ćemo zadnjih 120 metara. Zemunik, Dudek ili Galić. Sestre Marodi to više ne mogu pratiti. Galić, Zemunik, Dudek. Ivona Zemunik pojačava još jednom. Olja Galić to ne može pratiti. I pobjeđuje Ivona Zemunik, druga Olja Galić. Marodi, Marodi, Dudek. Evo i Tina Šmit stiže ovdje na šestom mjestu. Lugarić. Odlična, lijepa utrka u kojoj je pobjedila.